I pozdrav svima ljudi, danas ćemo raditi review top 10 mojih omiljenih čempova u igrici League of Legends. Na prvom mjestu se nalazi Volibear, njega najviše igram. Na drugom mjestu je Akali. Eto je ona. Na trećem mjestu mi je Yasuo. Eto je on. Na četvrtom mjestu mi je Zed. Eto je Zed. Na petom mjestu, samo da ga ovdje mi je lakše da nađem, Garen. Da. Garen. Na šestom mjestu mi je Jhin. Na sedmom mjestu mi je Jinx. Na osmom mjestu ili na šestom, ne znam sad na kojem etažu, dobro, nema ni veze, mi je Nasus. The cycle of life and death continues. We will live, they will die. To je on. No, sad mislim već Tonight we hunt. osmom mjestu mi je Rengar. I na desetom mjestu mi je Veigar. I evo, pokazat ću mu odmah koji skin imam Veigara. A to je Bad Santa Veigar. Evo ga. Moj drugi ima Final Boss Veigar. I imam od LeBlanc samo ovdje moram ne, nije LeBlanc nego Miss Fortune, zabunio sam se. Također imam, da pogledam koji, evo ovaj, taj imam. Mogu vam pokazati koji moj drugar ima skin od Nasusa. To je Riot skin. Riot K9 Nasus. Odličan skin. I eto ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. I eto, to je to, ovo su free čempovi. I eto, vidimo se nekim narednim klipova, vjerojatno će izaći u ponedjeljak, to će biti Clash of Clans epizoda 11 i pozdrav svima.